stranke u gradu Zagrebu i u Republici Hrvatskoj, to je Hrvatska demokratska zajednica, ima svog čovjeka na čelu skupštine. Mi nismo rekli kada će to biti. Kada bude, značite na vrijeme sve. Ali mislim da ne treba zamarati s imenom i prezimenom tog čovjeka. Imamo niz problema koje u gradu Zagrebu trebamo rješavati. Od problema donošenja prostorno-planskih dokumenata, donošenja plana gospodarenja, dakle ajmo početi rješavati stvari od kojih će Zagrebčanki i Zagrebčani bolje i kvalitetnije živjeti u gradu Zagrebu nego što je to danas. Danas je glavna tema otpadovo izvješće i dopuna gospodarenja otpadom, vrlo važna tema. Čuli smo gradonačelnika koji tvrdi to su izmišljotine medija, ovaj 1%, Deutsche Welle se spominje dok evo, kaže Europska komisija. Što vi kažete na to? Opće je poznato da do 1.1.2017. moramo smanjiti količinu biorazgradivog komunalnog otpada na 50%. Ono što se sada u gradu Zagrebu radi, držimo da je to jedan dobar i kvalitetan pristup u smislu korak po korak. Dakle, vi znate da se ide na povećanje broja otoka, povećanje broja reciklažnih dvorišta. Nije to problem otpada koji je nastao preko noći. Dakle, on je dugo nastajao, ne možemo ga preko noći ni riješiti. Ali, predstavnici i podružnici čistoća i grada Zagreba zajedno sa zastupnicima u skupštini pokazuju dobru volju da se taj problem riješi u gradu Zagrebu. To je sigurno jedan od ključnih problema na kojem ćemo insistirati da se riješi. Što je onda s Jakuševcem? Evo, tu su nekakve informacije. Mora biti zatvoren, ne mora do 2024. Što je onda točno? Koja je situacija s Jakuševcem? Pa jedna od mjera, ako ne smanjimo biorazgradivi komunalni otpad do 50%, do 1.1.2017. može biti zatvaranje Jakuševca. Dakle, principijalno, oni koji proizvode otpad, oni ga moraju i brinuti o njemu i dakle, gledati na koji način će ga zbrinjavati. Prema tome, ne možemo ga slati vjerovatno negdje okolo susjede. A vi znate da smo mi kao klub, kad se donosio plan gospodarenja, imali svoje primjedbe koje, nažalost, u tom trenu nisu bile sve uvažene. Ali borit ćemo se potpuno jasno i legitimno za to da se problem gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu riješi i to ne sada pa za godinu dana, nego da to bude trajno rješenje u gradu Zagrebu. Koliko su realne šanse da će se to ostvariti do 2017. ovo 50% smanjenje? Gledajte, vi možete dati određene prijedloge, ali je pitanje i samih Zagrebčanki i Zagrebčana da i oni sami neke stvari odvajaju. Dakle, ja uvijek volim reći da to polazi od obitelji i od škole. Znači, to je nešto što se mora godinama učiti, sticati. Nemaju svi naviku, budimo iskreni, odvajati otpad na način kako bi to bilo primjereno, dobro i kvalitetno kako treba. Ali ne možemo opet zanemariti činjenicu da od 1.11. prošle godine se odvoz otpada računa po volumenu. Dakle, ono za što smo se mi kao klub s koalicijskim partnerima zalagali, da to bude temeljem zakonskih obveza. I to se danas radi. Možemo razgovarati da li je to 2, 3 ili 5 puta odvoz tjedno. To su kategorije o kojima se može razgovarati. Ovo što je zakonom propisano, tome se ne može. Ali i dalje je prigovor mnogih da te kante nisu odgovarajuće, to jest da su prevelike, pa da onda to naplata prema volumenu zapravo ne funkcionira u stvarnosti. Na papiru da, ali u stvarnosti ne ako su to prevelike. I da nemaju svi na kućnom pragu zapravo mogućnost odvajanja. Znači nema kanti za odvojeno prikupljanje otpada. To je zelena akcija, tvrdi evo danas prosvjedom. Dakle, ja nisam odvjetnik ničiji, ali sam malo prije rekao. To je proces koji se dešava. I to je počelo. Prvi korak je od 1.11. prošle godine da se obračun radi po volumenu. Do tada se radi po metru kvadratnom i to nije bilo dobro. Drugi korak je očito da se još bolje i preciznije odrede ti volumeni kanti koje stoje na određenim mjestima. Vjerujte, kad ćemo imati u svakoj gradskoj četvrti reciklažno dvorište, kad ćemo imati puno više zelenih otoka nego što je to sada i kad će malo viša svijest biti oko odlaganja tog otpada, onda ćemo sigurno imati jedno dobro i kvalitetno rješenje u gradu Zagrebu što se